Pozdrav ekipa, moje ime je Filip, dobrodošli na lektire HR. Danas sam prepričavam kratak sadržaj lektire Divlji konj koju je napisao Božidar Prosenjak. Priča o divljem konju je zapravo priča o nama ljudima, jer konj prolazi kroz sve faze života, ima svoje dobre i loše trenutke, traži odgovore na pitanja koja svako dijete postavlja, pa po čak i odrasli ljudi, ko sam ja, koja je moja uloga u životu, kako da budem sretan i sl. Na početku knjige odmah shvatiš da divlji konj zapravo ima svoje super moći, poput hrabrosti, ali mora proći kroz teške trenutke da shvati što je stvarno važno u životu. Konj živi u svijetu koji nam pokazuje kako se ljudi ponašaju, jer tamo gdje konj živi to je kao društvo u kojem i mi odrastamo. Autor želi reći da se i mi suočavamo s različitim situacijama u životu, iako možda nismo konji. Ali neka govori u svoje ime, ja se nekad osjećam kao konj. Ha, šta dan vam kažem? To mi i moja cura kaže da sam konj, jel? Ha, ha. Divlji konj je baš kao junak iz crtića. Snažan, hrabar, dobar, iako nije uvijek bio takav. Kroz priču on uči o važnim životnim lekcijama i postaje vođa svog stada. Istovremeno sanja o slobodi. I to je zapravo nešto što mi svi želimo, ne? želimo biti slobodni, bez ograničenja, čak i ako je to samo u našim mislima. Književni elementi, književni rod, epika, književna vrsta naravno roman, pomalo dosadni, ali ajmo sve je to za ljude. Vrijeme radnje je neodređeno, pratimo divlje konja od kad je bio mali pa sve do kraja života, ali veći dio priče se ipak fokusira na njegov zreli život. Mjesto radnje, možemo reći da se priča događa bilo gdje na svijetu gdje postoje hipodromi, livade, rijeke i rudnici. Sad zamislite divlje konje kako trče ili mirnom pasu po poljima i livadama, a u daljini se čuje žubo rijeke. To može biti bilo koje mjesto na svijetu, pa je tako i mjesto radnje neodređeno. Tema je život divlje konja. Od djetinstva do starije dobi. Pratimo ga kroz sve faze života, s dobrim i lošim trenucima, ali autor nam želi reći da je život kao divlji konj, pun izazova, ali i puno mogućnosti za učenje i rast. Ideja provlači se kroz cijelu priču i stvarno je duboka. Divlji konj mora poštivati životne zakone da živi sretno u harmoniji sa svojom okolinom. Isto naravno vrijedi i za ljude. Čovjek mora živjeti u skladu s određenim principima da bi sagradio sretan život, očuvao ravnotežu sa svijetom oko sebe. I ajde sad kad smo već tu nabacite jedan like, pa idemo dalje na kratak sadržaj. I evo nas, kratak sadržaj. Uuh. Idemo to odraditi. Roman počinje opisom naradnijeg djetinstva divlja konja. Već tada ga upoznaju s time da niko ne može živjeti i raditi što želi, već da postoji zakon koji treba poštovati. U tom zakonu su opisana pravila ponašanja svih konja. A kada je bio mali, divlji konj je volio majčino mlijeko. U zakonu je bilo objašnjeno do kada konji smiju sisati, a kako je rastao, došao je do te neke dobi propisane zakonom, pa se morao od toga odviknuti. To mu je bilo jako teško, a pošto je navaljivao, majka mu je potajno dopuštala da siše. Ali jednog dana je odlučila to prekinuti, pa ga je pred svima izudarala kopitima. Kako drugačije dijete naučiti nego ga izudarati kopitima, ne? Tako je naučio da se uvijek mora držati zakona. Zakon je tu da bi zaštitio njega, ali i ostale konje, pa je ponekad zabranjeno biti sebičan. Što je dobro. Divlji konj svoga oca opoznaje mnogo kasnije, kada je već velik. On ga je naučio kako se mora boriti, ali objasnio mu je da je borba opravdana jedino ako je u svrhu ostvarivanja nekog višeg cilja. Divlji konj je sve više razumio svijet oko sebe, i u jednom trenutku je shvatio da je njihov predvodnik loš. A njegov otac je jači od njega. I nije mu bilo jasno zašto njegov otac ne upotrijebi svoju snagu i jednostavno ne dođe na mjesto predvodnika, ne? Ipak je jači. Otac mu je objasnio da to nije po zakonu, a osim toga, to nije njegov cilj i zapravo ga ne zanima. Otac mu također kaže da ako se njemu nešto dogodi, uvijek se može obratiti njegovom prijatelju Bijelcu da ga zaštiti. Jedne večeri u blizini su bili vukovi koji su htjeli napasti stado. Prevodnik odlučuje da se otac divlja konja približi vukovima i usmjeri ih na krivi put jer će tako spasiti stado. Otac posluša i žrtvuje se. Naravno vukovi ga rastrgaju. To je bio njegov kraj. I sad... Divlji konj je tužan i razočaran, krivi zakon za to što mu je otac mrtav i što se posvađao s majkom, odlučuje napustiti stado i biti sam. Ali, najlazi na krvoždernu zvijer s kojom se bori na život i smrt. Ne znamo koja je zvijer, znamo da je imala devil rep, panđe na šapama i očnjake. I njegova majka ga spašava taman u zadnji čas kad je već trebao... Tada se ipak odlučuje vratiti natrag u stado i dobro proučiti cijeli zakon. Zakon govori kako će svakoj stada biti obranjen od vanjskih neprijatelja, ali i to da u stadu postoji zakon jačak, to je da jači smije tlačiti slabije i posebno je razočaran tom nepravdom. Jednom stado odlučuje dugo putovati i otiče na drugi pašnjak, putuju danima i na cilj svi stižu žedni i umorni, ali prvo su vodu pili predvodnik iz Repciji, Divlji konj se tome suprotstavio, došao do vode i počeo piti to je izazvalo sukob s predvodnikom i svrgnuo ga je s vlasti ukratko i tako naš divlji konj postaje novi predvodnik i odlučuje da će od sada stvari biti drugačije postojat će jedan zakon koji će biti isti i pravedan za sve ali nažalost kako to uvijek i biva ubrzo je shvatio da to nije tako lako oko njega su sve ulizice razočaran je time što nije uspio u svom naumu nije uspio napraviti zakon koji je identičan svima i opet odlučio otići i lutiti sam. Stari bijelac koji se brinuo o njemu predlaže mu da osnuje obitelj i da se time predržava zakona. Isto tako mu govori da je svrha života služiti gospodaru, čovjeku, što prema njemu znači raditi iz ljubavi za nekog ko te voli i brine o tebi. Uskoro se zaljubio, no događa mu se nezgoda, nezgodno pada i ostaje hrom s obzirom da je slabi nemoćan zna da će možda ostati bez mjesta predvodnika ali i ljubavi svoje kobile srećom hvata ga gospodar i ječi mu nogu nakon toga pušta ga na slobodu on se vraća svom stadu ali one već imaju novog predvodnika govorimo da nije u redu to što ih je sve napustio u sred zime kada su uvjeti za život najteži sazna da su umrli bijelac i njegova majka divlji konj predlaže novom predvodniku da sad odvede gospodaru, ali on to ne želi ni čuti. Ugledao je svoju voljenu kobilu i nakratko se razveselio, ali ubrzo saznaje da ona već ima ždrijebe s drugim. Bio je tužan i jadan. I odlučio se ponovo tuđiti i biti sam. Nak... Sad već pomalo sumnjam u inteligenciju ovog konja, svaki put kad ode solidati dogodi mu se neko, neko bijel, ali on i dalje nastavlja, ne? Ponovo su ga napale divlje zvijeri, Evo. Što sam rekao prije 5 sekundi. Znači, opet. Ovog puta gospodar ga spašava i odvodi na svoje imanje. Počinje ga pripetomljavati. A nakon toga stavljamo potkovu i žik. U njemu i dalje tinja instinkt slobode i zato se jako teško pripitomljava. Jednom se tako prejeda i dobija batine od gospodara. Poslije svača da je to za njegovo dobro, jer od previše hrane može oginuti ubrzo nakon toga naučio i kako se vuku kola. Divlji konj se zatim zaljubljuje u Neru, iako ga stara kobila Sivka upozorava da je Nera dosta svoje glava, divlji konj jednostavno nije mogao protiv svojih osjećaja. Jednom su njih dvoje zajedno vukli kola, a gospodar je jako istukao Neru. Divljem konju je bilo jako žao Nere, ali kasnije sazna je da ona nije htjela vući kola, jer gospodar na njezino mjesto stavio drugo konja i zapravo je shvatio da je gospodar to učinio s razlogom. Sivka i Nera su se potukle, pa gospodar stavlja Neru da vuče kola sa šarcem. Uskoro Nera dobiva šarčevo žrijebe i sve to stvara sve veću napetost između šarca i divlje konja. Jednom prilikom ih napadaju vukovi, divlji konji šarac u nesreći, moraju pomoći jedan drugome i na kraju zbog toga postaju najbolji prijatelji. Jednog dana gospodar odvodi sve rasplodne konje, a s njima i Neru, i shvatio je dobro što, on, što je on zapravo konj za zapregu, jer bi inače i njega odveo. Malo nakon toga divlje konja uprežu u fijaker, na povratku mu se pridružila kobila zvijezda, i divlji konj se odmah zaljubio u nju. Ajme, ajme, on je baš jako zaljubljiv. Uh, nije bilo toga u čemu je nije ugodio, ali kada ga je tražila da se prestane družiti sa svojim najboljim prijateljem šarcem, divlji konj je odbio i je najboljeg prijatelja ispred kobile. I kako se kaže, bros before hoes. Ali, to još nije sve, čekajte, zvijezda je sve više popuštala i na kraju se i sama počela družiti sa šarcem i sada naš divlji konj postaje sve više ljubomoran i na kraju se odlučuje prestati družiti sa Šarcem. Odlučuje poslušati zvijezdu da se više počnu družiti sa Sjenom i Zelenkom. Gospodar odlučuje da će zvijezda i divlji konj vježbati troker kas galop. dva ih od ostalih konja i oni dane provode u vježbi. Zvijezda je bila posebno sretna radi toga, ali divlji konj nije ni malo uživao. Volio je zvijezdu, ali zbog nje se više nije mogao družiti sa Šarcem, niti sa Sivkom. E, nije mogao podnijeti ni psa Garova, pa ponovo počinje razmišljati o slobodi, jer naravno trava izvan ograde mu je izgledala zelenija. I odlučuje pobjeći. Znači, lik opet odlazi u soliranje, e, prepliva rijeku i sloboda. E, ali ubrzo najlazi na konjokradice. Taman malo prije se prežerao kukuruza pa im nije uspio pobjeći. Smještao je ga u rudnik gdje sreće Neru, jako joj se veseli, ali kasnije svača da se njih dvoje uopće ne slažu. I Nera mu govori da je gospodar zvijer i da svaki konj mora biti slobodan. Sve teže podnosi život u rudniku i želi se vratiti gospodaru kojeg počinje sanjati, a ubrzo sanja oslobodi na glas, pa ga drugi konji osuđuju na smrt. Uplašio se da će ga drugi konj ubiti, pa odlučuje izvesti troker kaz galop i drugi konji misle da je lud, pa ga odlučuju poštediti. Sanja o vatrenoj kobili i taj san mu daje novu nadu. Zatim drugi san mu je rekao da njegov život gasi strah. Da pojasnim, san je bio tome da se previše boji, da od toga može umreti, ali ako se prestane bojati i pomiri sa sudbinom, e, to će ga spasiti. Jedne noći sve konje izvode na površinu, trebaju krenuti na put, putem prolaze pored gospodarevog imanja, divlji konj prepoznaje garova, ali nastavlja dalje. Tižu do mjesta koje za konje znači kraj života, nera se gura kako bi ušla prva, divlji konju nije uspio zaustaviti, i Garov spašava život divljem konju jer dovodi gospodara u rudnik. Vlasnik rudnika inzistira da gospodar plati za njega, što na kraju i čini, plaća divlje konja. I divlji konj je bio sretan što ponovo vidi zvijezdu, uz nju stoji ždrijebe za koje divlji konj misli da nije njegovo jer se zvijezda sigurno parala s nekim drugim konjem. Ali ispada da je ždrijeve po imenu Ceza njegovo, samo on to tada nije znao. On priznaje svoju neveru zvijezdi, jer misli da ni ona nije bila vjerna njemu. Zvijezda se je, naravno na to jako naljutila i nikako mu nije mogla oprostiti. Zvijezda od tuge prestaje jesti i jedan dan Ceza govori divljen konju da je zvijezda otišla preplivati rijeku i htjela je da ju ono Divljik, on ode tražiti. Divlji konj je znao da ne može ništa učiniti jer se preko puta rijeke nalazi konjokradica, tako je on ostao i brinuo se za Cezu, ali odlučio je potražiti pomoć gospodara. Gospodar organizira potragu, putem nalaze puno ubijenih konja i divlji konj je očajan i jedva uspjeva kontrolirati emocije. Iako na sve načine žele pronaći zvijezdu, tomu ne uspjeva. Putem nalazi na vihora, kojeg je postao sokol, koji je bio pomoćnik u bivšem stadu kad je divlji konj bio predvodnik. I oni su sad u opasnosti od konjokradica koji bez ikakvog razloga ubijaju konje. Na kraju spašavaju sve iz stada i svi se priključuju gospodaru. i Kreću zajedno potražiti zvijezdu. Kada su već mislili da nikada neće pronaći zvijezdu, ona se vratila. Pet, bila je malo okolo. Lutala. Dobro je razmislila i odlučila da želi živjeti kod gospodara. Na imanju se trebalo održati utrka, a onaj tko pobjedi ide na hipodrom. Zvijezda i Ceza vjeruju da će pobijediti divlji konj, ali Prijatelj Šararac ga traži uslugu da pobjedu po prepusti vulkanu, njegovom sinu, koji je jako potresen zbog smrti svoje majke. Divlji konj sad nije znao što da napravi, a Sivka mu je predložila da bude pravedan. Konji su se spremili za utrku, podijelili su se na došljake i starosjedioce. Starosjedioci su isticali da su oni čistokrvni, a došljaci su isticali da su oni hrabri. Na kraju pobjeđuje Vihor. I prošle su godine, divlji konj je ostario, oko njega su se često okupljali konji i slušali njegove mudre priče. E, gospodarevi trkači i rasni konji postali su jako popularni i poznati, a divlji konj imao jako puno potomaka. Kada je divlji konj onemočao od starosti, e, gospodar mu je odlučio olakšati muke, iskopao je veliku jamu, vidio je suze u njegovim očima, a kada je puška palla, tijelo mu se odvojilo od duha ponovo su sreće bijelca i dobija krila kakva ima i on. Leti iznad zemlje i vidi dobra dijela koja čini njegov gospodar i sretan je što je baš njemu služio. Kraj priče. Sad idemo na zaključak, a analizu likova možete naći na www.lektire.hr. Zaključak. Divlji konj je knjiga puna plemenitih mudrosti i poruka. Od toga kako trebamo odrastati, kakvi ljudi trebamo biti, koliko košta sloboda i kako nekad zbog neiskustva i brzo pleto s tim možemo stradati. Definitivno svima savjetujem da je pročitate, jer se svakako možemo povezati sa mnogim likovima i situacijama iz dijela, bez obzira što su konji. Brzo ćete se prepoznati, a naučit ćete vrijedne životne lekcije. Subskrajbate se na kanal za još lektira. Do sljedećeg čitanja, pozdrav!